Monstruozno ubistvo u Zvorniku, dvogodišnji Lazar Rebić, čiji je nestanak prijavljen 18. augusta, ubijen je i zakopan ispod vrha Udrč na nepristupačnom terenu sela Liješanj. Za ubistvo su osumnjičeni ujak ubijenog djeteta Mijat Stankić i njegova nevjenčana supruga Fata Durak. Nakon hapšenja i policijske obrade lica, osumnjičeni su predati okružnom tužilaštvu u Bijeljini. Sutra se očekuje ekshumacija obdukcija ubijenog dječaka. Nezvanično, dječak je ubijen u noći između 16. i 17. avgusta. Fata Durak navodno je razgovarala telefonom, nervirao ju je plač 20-mjesečnog Lazara Rebića. Kad ga je udarila, dječak je pao udarivši glavom o beton. Durakova je sakrila tijelo i iste noći pobjegla iz kuće. Klupko je počelo da se odmotava sutradan kada je Fata Durak pronađena u živinicama. Odgovornost za smrt dječaka Fata i njen nevjenčani suprug Mijat Stankić prebacivali su u policiji jedno na drugo. Oboje su imali problema s alkoholom, a Fata je inače bila nasilna, tvrde baka i djedu Bin. Tukla je dijete, vodila je ga na djemanje dolno dole. Ono je bilo modro svo. I dole su napali na Mijata, šta je djetu? On rekao, tukla ga. Ona je pije ovaj, još gora i gotovo. Pije i ona i gotovo, nema šta. Svaki dan nam posao luta. Eto, zato je to napravo. I u noć pobjegla u dva sata. Milena i Pero Stankić živjeli su jedno vrijeme sa sinom Mijetom i njegovom nevjenčanom suprugom. Nakon razvoda roditelja njima je povjerena briga o ubijenom dječaku i njegovom mlađem bratu Marku. Zbog stalnih razmirica Mijet se prije dva mjeseca odselio sa Fatom i odveo djecu u drugu kuću. Da je Lazar već duže vrijeme dobijao batine, sumnjao i njegov otac, ali navodi nije imao uslova da se stara o djeci. Primjećivo sam ja da je imao modrica, ali sad mi je bilo neprijatno da kažem joj. E što smo tukla dijete, ima ovu, zadnji put imala ovdje na obrazu kao dva ožiljka. Pita me šta je, kaj je ogrebao si. Majka ubijenog dječaka Rosa Stankić navodno ima zdravstvenih problema. Zašto je starateljstvo nad djecom povjereno ljudima sklonim nasilništvu i alkoholu još se ne zna. U Centru za socijalni rad u Zvorniku danas nismo uspjeli dobiti izjavu iako je bila obećana. Šta se dešavalo u kući u selu Đevalje bit će jasnije sutra nakon ekshumacije i obdukcije tijela ubijenog dječaka.